Varaždinska uska ulica postala je ulica kreativaca, ali i ulica umjetnika. Ako samo malo skrenete iz ulice, ući ćete u jednu galeriju i to galeriju, priručnu galeriju, rekla bih, u kojoj svoje slike izlaže varaždinski slikar Tomislav Sabolić, kojeg pozdravljam i mogu samo reći, pa hvalili ste nam u ovom vremenu između jednog špancira do drugog špancira sa svojim slikama, sa pravim varaždinskim motivima. Hvala lijepo. Eto, to je moj 19. špancirfest, 19. moje otvaranje vrata ateljeja u Uskoj ulici, na što sam izuzetno sretan i ponosan da mogu svojim Varaždincima i drugoj publici dočarati, naravno i ljubiteljima te vrste umjetnosti dočarati što je mali Sabolić radio ove godine i što je napravio. A od jednog špancirfesta do ovog špancirfesta, prošlog do ovoga, dogodilo se podosta toga. Napravili ste iskorak u inozemstvo. Pa da, eto, vratio sam se u 4. mjesecu, imao sam jednu lijepu izložbu i lijepo sjećanje iz Praga. I eto, čeka me 4.9. do 28.9. jedna dosta velika izložba u Beču u Burn in galeriji. Krasna jedna galerija gdje ću izlagati svojih nekih 26 dijela. Naravno, radi se o samostalnoj izložbi. Hoće li to biti dijela iz malog Beča u veliki Beč motivima Varaždina? Da, to sam, nije sporno, dok sam rekao od kud dolazim, naravno i sve te procedure koje čovjek mora riješiti prije samog izlaganja. Bečlije stare znaju da je Varaždin mali Beč, tu nema nikakve sumnje i ne sporiju. Biće tu, znati, radi se o izložbi koja je podijeljena u 2 ciklusa. Znači, radi se o doktrini uma koje su Varaždinci 2008. godine vidjeli na izložbi u Hrvatskom narodnom kazalištu. Naravno, i tu nije Sabolić, da ne bi bil Sabolić, da ne izlaže i vedute gradova, a i tu se našao naravno i Varaždin. A u Varaždincima, ovako, ako već ne dođu na špancirfest, gdje mogu pogledati radovi? Ili još uvijek ona aktualna izložba u kavani ili se malo sad presela s ova dijela tu? Ovako, sve se preselilo Simo u Usku ulicu, moj priručni atelje tokom cijele godine. Varaždincima ja sam uvijek tu prisutan, no međutim, naravno kad mi to dozvoli vrijeme i sve ostalo, svake godine priredim izložbu u Gradskoj kavani Grofici Marici, gdje je izuzetno lijepi prostor i gdje sam sretan da mogu izlagati. Kad pogledamo malo ovako ove slike, gdje su to slike zapravo gradova, vaši zapravo tako velim trenuci u nekim gradovima, nije to samo Varaždin? Ne, nije tu samo Varaždin, to su trenuci mog dosta velikog putovanja, pa čovjek upija ljepote svakog grada. Naravno, ako ja velim, mora znati gledati. Sam Varaždin je prekrasan grad, ljudi prolazi kroz vedute i građevina koje su impozantne, a ne pogledaju malo u zrak i ne vide te same ljepote. Tako da upijam iz svih gradova u kojima putujem i bacam ih u sekvencu u samo sliku. Rekli ste vaš 19. špancirfest, koliko se promijenio špancirfest u očima vas kao umjetnika od onih, špancirfest slavi 20 godina, znači jedna nam fali, ali od tih 19 godina koliko se on promijenio, koliko on promijenio vas kao umjetnika, koliko ste vi zapravo rasli kao umjetnik? Gledajte, što se tiče samog rasta umjetnika, naravno ako čovjek radi da se tu vidi i rezultati. A što se tiče špancirfesta od prvog dana, naravno jedna godina nam fali i to je baš otvaranje izložbe, no do današnjeg dana ulica je ostala tu gdje je. Autori se mijenjaju. Ulica je smišljena od samo kako se sjetimo Paleta festa, ulica umjetnika, sad su tu kreativci unutra. Ulica diše svojim jednim, svake godine svojim jednim drugačijim duhom, no međutim ona ostaje takva kakva je i meni znaju reći susjedi u Uskoj ulici da sam ja viš njihov inventar i da ja k njima spadam, a ne gdje sam doma i tako. Da li onako dođu ljudi samo pogledati ili ipak odnesu koju sliku kući, vole pogledati ovako možda zure i vidute grada u svojim domovima?
Ma ja sam sretan, ja sam s malim stvarima zadovoljan, pa tako su u ostalom 90% umjetnika, ajde nazovi to boema, ali znaju me nagraditi i meni je bitno da imam za kavicu ujutro, za cigaretu i za koju boju i to je to. Evo, hvala Tomislav, ali ja želim ipak podosta posjetitelja ove galerije, ali najviše želim puno sreće na izložbi u Beču, koju ćemo sigurna sam još govoriti. Hvala vam lijepo da ste me došli posjetiti. Hvala vam. Evo, dragi gledatelji, navratite do Uske ulice i svakako pogledajte atelje varaždinskog umjetnika koji će vas zasigurno oduševiti ovim svojim vedutama grada. Vjerujem da će biti lijepo pogledati kako izgleda Varaždin u očima i ovog varaždinskog umjetnika.